Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, ljubitelji sporta, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u sportskim minutama, pred nama novo izdanje emisije Driblinge. Imamo tri interesantna priloga, odmah krećemo na posao. A prvi prilog govori o nogometu. Hajduk je sinoć pred 2000 gledatelja u prijateljskom meču uoči početka nogometnog prvenstva nove sezone savladao Splita 1:0. Pogodak je postigao Toma Bašić. Kažemo, još na Europskom nogometnom prvenstvu Portugal eliminirao Poljsku na kaznene udarce, dakle na penale. 5 utakmica, Portugal u polufinalu, a eto, bez iti jedne pobjede u 90 minuta. Vels se opet oduševio, iznenadio, savladao Belgiju čak sa 3:1. Sjajna utakmica, viđena je u srazu Italije i Njemačke nakon 9 serija kaznenih udaraca. Ipak 6:5 Njemci bili bolji od Talijana i sinoć u posljednjem četvrtfinalnom ogledu. U sjajnoj utakmici Francuzi rastrčani čak sa 5:2 porazili sjajnu momčad Islanda. Dvije polufinale utakmice su pred nama, srijeda, četvrtak u 21 sat. Najprije u srijedu u prvom polufinalnom ogledu gledat ćemo susret Portugala i Velsa, a u četvrtak jasno igraju Njemačka, Francuska. Mnogi kažu finale prije finala. A sada pogledamo kako je to Hajduk sinoć na poljudu savladao momčad Splita 1:0. Vrijedilo je doći na poljud zbog ubojite ljevice autora pobjedničkog zgoditka Tome Bašića. Pogodio je 20-godišnji Hajdukova slobodni udarac u maniri portugalskog Ronalda. Lopta upućena sa više od 25 metara preletjela je živi žid Splita i onda dobila neočekivanu silaznu putanju zakoprcavši se u donjem gornjem kutu nepomičnog Duke. Ali jasno, nije utakmica gradskih rivala bila na nivou sjajnog zgoditka. Primjetno je skromna kvaliteta u Hajduku u Splitu. Borili se do duše i jedni i drugi, ali primarno nemaju klasnih špiceva da bi ga začinili pogocima. Hajduk je pobjedio zasluženo, međutim, nema se tu što pozitivno ga istaknuti, jer utakmicu onako možemo tretirati kao jači trening sa prilikom za gotovo 40 nogometaša koliko se je predstavlja sa obje strane. Velika vrućina i spalina i tek nešto više od 2000 najvjernijih na tribinima dočekali su Marijana Pušnika na poljudskoj premijeri. Ljetni Hajduk Internacionale predstavio je Pušnik bez Kalinića, Bilija, Milića, Sušića, Vlašića i Tudora, te novog napadača talijanskog Ganca Saida, ali zato je prezentirao niz novih imena među kojima su se donekle dopali Albanac, Memola, Španjolac, Mađanto i Kožulj. Lagani hitar je Mađanto, vidjeli se to bez obzira što je Španjolac odigrao samo 33 minute. Aktivan je bio Albanac sa ubačajima sa lijeve strane, jedan od takvih je propustio u 48. minuti Šimi sa 3 metra gurnuti u praznu mrežu, bolje rečeno odlično je i sjajno reagirao Duka. Prvi dio su obilježili opisani zgoditak Tomije Bašića i razvita nadmoć domaćih bijelih. U 8. minuti ozbiljnije je zaprijetio Zvonimir Kožulj, pridošlica bijelih iz širokog brijega. Stisnuo je loptu na 18 metara, snažno pucao koji centimetar po lijeve vratnice. Napada je Hajduk isključio i gradio preko lijevog boka, ali nije bilo preciznosti u skoku niti koncentracije na odbijenim loptama. Split je jedinu prigodu u prvom dijelu kreirao preko svog najboljeg igrača stopera Rahmanija, koji je glavom u 33. minuti pogodio Gredu. Crveni su se na poljudu predstavili također sa nizom novih lica, oslabljene bez Mišića, Franjića, Oke Čukove, Vidovića, pokušali su preko Albanca, Bakaja i Armenca Miranjana napraviti probleme obrani bijelih, ali do 57. minute bezbrižni su bili čuvari mreže Hajduka. Tada je Baka iz slobodnog udarca gađao desni gornji kut, a Grbić se vinio zraku i loptu izvadio i sami 90. Aktivniji je bio Split u drugom dijelu, razvođenom silnim izmjenama sa obje strane. Igrao se u tišini bez zvučne kulise, osim iznimke s početka drugog dijela kad se sa sjevera nakratko začelo HNS Mafio i potom uvrede na račun izbornika Čačića. Bilo je nekoliko poruka, tek toliko da ne bude kazališna atmosfera. Među 2000 navijača na utakmicu su promatrali i Josip Skoko, Senija Dibričić i novi trener Genove Ivan Jurić. A sada ostajemo malo kod nogometa i to onog dječjeg. Sjajan rezultat u Herceg Novom u Crnoj Gori na turniru koji je gotovo 2 tjedna trajao. Polučili su mladi nogometaši dječjeg nogometnog kluba Talent iz Splita. Tim povodom s nama u studiju izravno nakon samo dana odmora dolazi nam trener splitskih nogometaša, nekad sam bivši igrač, Ivan Buljanović. I evo, kao što smo najavili, s nama večeras u studiju trener, predsjednik kluba, tajnica, šta god hoćete, to je naš Ivan Buljanović, bivši nogometaš. Ivane, dobro večer, poštovanje, hvala na dolasku u studio. Dobar. Evo, ajmo odmah na početak nešto o vašem nogometu klubu. Dobro večer, hvala što ste me pozvali još jednom.
Ovako, Dječji nogometni klub Talent, osnovan 2010. godine. Prvi trening napravili smo na Visokoj. Nakon toga preselili smo naše sjedište na Mertojak i počeli proširivati našu bazu. Pojavio se veći broj dice i to je iziskivalo da nađemo dodatni prostor. Tako da smo i dalje radili i pronalazili načine kako da poboljšamo naše uvjete, te smo se dogovorili sa gospodinom Franom Bućanom, koji ima privatno igralište na Karepovcu, da možemo koristiti njegov prostor i ovim putem mu zahvaljujem što nam je izašao i što smo napravili jednu kvalitetnu suradnju dugogodišnju. U nogometnom klubu Talent, samim tim što radimo na više tih igrališta, dosta je teško trenerima zbog toga što jedan trener pokriva određeno godište i s tim godištem radi na svim tim igralištima. Tako da nije lako biti trener u Dječjem nogometnom klubu Talent. Nije lako biti trener u bilo kojem nogometnom klubu? Nije, međutim, što je ovo specifično, zato što mi smo mali klub, dosta radimo, puno treninga imamo dnevno, znači svaki trener ima 3-4 treninga dnevno, nije to lako. Dva treninga ujutro, dva treninga popodne, vikendom nismo slobodni. Sva ta djeca igraju utakmice, neki u okviru Liga nogometnog saveza, neki u okviru nekih ovdje Liga nogometnih škola, tako da trener je zauzet 7 puta 24 doslovno. A osim toga što smo treneri, mi se bavimo s još 1000 različitih stvari jer nemamo dovoljno financijskih sredstava da bismo isfinancirali sve ono što je nužno da bi jedan klub mogao funkcionirati kvalitetno. No, da ne bi ispalo sve crno, da je teško biti sportaš i sportski djelatnik, radnik. Ajmo mi o nekim ljepšim stvarima. Ivane, u kojim se svi ligama natječu vaši igrači, mladi momci? Ovako, znači, mi se natječemo u svim onim ligama u kojima možemo zadovoljiti kriterije za određenu kategoriju, a to je momentalno od mlađih početnika do kadeta i to su lige u okviru Nogometnog saveza Županije Splitsko-Dalmatinske. Ti mlađi početnici, to su djeca koja igraju na TTS-u gdje je organizirano natjecanje za njih. Zatim početnici koji igraju na igralištu nogometnog kluba Stobreć, to je Primorac iz Stobreća. I imamo također mlađe pionire i kadete. Oni normalno igraju veliki nogomet. E sad to nama iziskuje dodatan problem pošto mi nemamo igralište tih dimenzija. A međutim imamo vrlo kvalitetnu suradnju sa nogometnim klubom Primorac i koristimo njihovo igralište, a također koristimo igralište nogometnog kluba Dugopolje. Ali o tome ćemo možda u sljedećih par rečenica. Da, o tom ćemo da jasno u sljedećih par rečenica. Počeli smo sa onim, ajmo reći, radnim dijelom, crnim dijelom, rudnim, kao da ste u rudniku. Znamo da radite puno, ali ima i lijepi stvari, jer vaša škola nogometa iz dana u dan bilježi sve bolje rezultate. Tako je, počeli smo s takvim dijelom, međutim, ipak mora reći da ništa drugo u životu ne bi radio osim ovog. Ovo je nešto najljepše ako to voliš. A mi šta to radimo, mi to svi volimo. I sad, rekli ste i sami, dođu one lijepe stvari na naplatu. A to je da samim tim radom i samom količinom djece izvučeš jednu kvalitetu i sad kroz ta natjecanja oni stvarno uživaju i postižu lijepe uspjehe. Konkretno imamo niz turnira u zadnje vrijeme na kojima smo bili dosta zapaženi. Pa evo, nećemo se vraćati dalje od nekog možda 4. mjeseca za vrijeme uskršnjih praznika. Djeci je bio organiziran turnir u Dugom Ratu, zvao se Dalmatinko Kup. Tamo smo, naše 2008. godište, osvojilo je prvo mjesto. Nikad nije lako biti prvi, to znaju svi koji se natječu u nečemu. Znači, bilo je tu niz renomiranih klubova, od Zagrebačke regije, Riječke, naše ovdje. Međutim, eto, mi smo ipak na kraju uspjeli osvojiti to prvo mjesto i bili smo prezadovoljni. Nakon toga išli smo na turnir na Vis. Tamo su išli naši pioniri 2002. godište i igrali su stvarno dobro. Međutim, u finalu nisu imali sreće te su na 11-terce, to jest na penale, ipak bili poraženi i došla im je, dobili su srebrenu medalju. Da, ali ono što je najbitnije zbog čega smo vas pozvali... Jesmo, međutim, samo bi još kao uvod u to što ste me pozvali, jedan turnir u Čaporicama, tradicionalan turnir, a sad sa reka ćemo se vratiti na ono malo prije za suradnju. Znači, naša djeca, mlađi pioniri, njih 8, dosta kvalitetnih, napravili smo suradnju sa nogometnim klubom Dugopolje
i oni nastupaju za Dugopolje i igrali su za Dugopolje na turniru u Čaporicama, te su također tamo osvojili prvo mjesto. Da, a sada imamo ono glavnu temu u nekoliko rečenica. 5 dana, ako se ne varam, bili u Herceg Novoj, u susjednoj Crnoj Gori. Polučili ste sjajne rezultate. Evo, tek ste gotovo se i niste se ni naspavali i odmorili. Došli ste ovdje u studio. Ajmo u par rečenica što se događalo. Ovako, znači turnir u Herceg Novom je trajao malo duže. Trajao je 2 tjedna. Bilo je raspoređeno po godištima, tako da prvi tjedan je išlo naše 2005. godište. I oni su došli do polufinala. Nažalost, u polufinalu su poraženi, te su također minimalno poraženi sa 1-0 u borbi za treće mjesto. Iako su igrali po svima najljepši nogomet tamo, nisu imali dovoljno dobru realizaciju i to ih je koštalo. Nakon njih sljedeća tura išla je dole. To su djeca Pioniri 2002. godište, te ovi mlađi početnici 2006. i 2007. godište. I u tom tjednu smo stvarno polučili izvanredne rezultate. 2007. godište osvojilo je 3. mjesto, 2006. godište osvojilo je 2. mjesto, a Pioniri 2002. godište osvojili su turnir i postali prvaci, a turnir je prvi put organiziran. Ljudi su se stvarno potrudili. I mogu reći, mogu kazati svaka im čast i nadam se da ćemo dići do godine tamo opet. Da, uvijek je malo nelagodno ići u te susjedne zemlje, pogotovo što bilo je problema i u Domovinskom ratu. Nikakvih problema vjerujem da nije bilo. Nikakvih problema nije bilo, sve je bilo fair i korektno, inače ne bih rekao da ćemo se vratiti do godine. Stvarno su organizatori bili srdačni i svi klubovi koji su bili dole, ljudi su se ponašali fenomenalno, prijateljski. Međutim, mislim, to su ipak sportaši. To je nešto drugo. Tako je. Sport spaja ljude. Tako je. Je li bio još neko sa ovog našeg područja? Sa ovog našeg područja išao je nogometni klub Pomak i nogometni klub Uskok. A ko su bili sudionici turnira od poznatih klubova? To je međunarodni turnir. Najpoznatiji sudionik bila je Crvena zvezda. Oni su osvojili turnir u 2006. i 2007. godištu, a u ostalim kategorijama oni nisu nastupali. Bilo je tu još klubova iz Bosne, recimo Šampion Iliđa, iz Crne Gore, bilo više klubova, Mladost Podgorica koji su šampioni države sada u seniorima, domaćih nekih igalo tamo i tako slično. Da, bilo je dosta klubova, ko će to reakcija sada djece, roditelja po povratku? Pa svi su oduševljeni, stvarno ono nezapamćeno. To je bilo spojeno kao jedan nogometni događaj i možemo reći jedan fenomenalan odmor. Jer je organizator imao takvu šemu turnira koja nije inače takva, di se nabije puno utakmica u jednom danu. I sad ta djeca koja su na takvim turnirima, oni samo igraju utakmicu, hotel, utakmica, hotel, utakmica, hotel. Ništa ne vide, nigdje ne idu, ne kupaju se, ne uživaju. Međutim, ovo je bio drugačiji turnir koji je trajao više dana. Djeca su imala puno vremena za uživanje i za razonodu, jer utakmica bi bila ujutro, a vi ste nakon toga imali cijeli dan za uživanje. Da, ajmo samo za kraj, evo već smo na kraju vašeg gostovanja u našoj emisiji, bit će još prigoda, moram vas upitati samo zaista kratko sažeto nastup hrvatske nogometne reprezentacije i vi ste bivši igrač na Euru i onda ćemo samo prokomentirati 2 polufinalna para. Pa, meni je naša reprezentacija ostavila odličan dojam i vrlo mi je žao što nismo prošli dalje. E sad, koliko god nas ima Hrvata, svi smo mi treneri. I svi mi udremo kasnije... 4 milijuna kombinacija. Svi mi udremo kasnije po izborniku, ja bi ovako, ja bi onako. Ne bi ništa rekao o tome, zato što znam kako je to. Naravno, žao mi je kao i svima što nismo prošli, a vjerujem da smo trebali. Ajmo još samo prokomentirati 2 polufinalna para. U srijedu najveće je Portugal Vers i u četvrtak isto tako u 21 sat finale, prije finala Šlager Njemačka-Francuska. Njemačka, Francuska bit će vrlo neizvjesno. Znamo kakvi su Njemci, a Francuzi su domaćini. Očekujem jednu tvrdu, neizvjesnu utakmicu i stvarno ne bi tu mogao ništa reći više od toga. U pravom se dresu koji simbolizira Francuze, kome dajete prednost? Pa ja bi ipak malu prednost dao domaćinu.
51-49. Tako je, 51-49. Ajmo na drugi par Portugal-Wales. Drugi par Portugal-Wales, volio bi da Wales dobije. Sad ću vam reći zašto. Zato što taj Portugal se konstantno provlači. Kroz sve pet utakmica u polufinalu bez pobjede. Kroz sve te kvalifikacije ih prati, i ne samo ove, nego ona i prije za svjetsko prvenstvo. Stalno dolaze u baraž i tamo uvijek nešto u zadnjoj minuti i prođu. I onda dođu i onda se stalno provlače. I sad bi stvarno volio da Wales bude jedno iznenađenje na ovom turniru i da igra finale. Ivane, iz vaših usta u Bože uši, sve čestitke vama na vašom radu, na trudu, jasno svim momcima na osvojenim sjajnim rezultatima. Televizija Jadan će vas pratiti i još jedan put hvala vam i što ste bili gost s nama u Televiziji Jadan u emisiji Dribbling. Hvala vama. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. I za kraj nešto malo o borilačkim vještinama. Naime, u petak u 21 sat i 30 minuta u Supetru na malo nogometnom terenu pravi spektakl Supetrus Fight Night broj 4. S nama u studiju će to najaviti trener i borac KBK Amena Veljko Vetma i Tomislav Čikotić. Evo njihove najave. A sada, za kraj, nešto o borilačkim vještinama. Kao što smo najavili, veliki spektakl u Supetru. Nešto više o tome reći na Veljko Vetma, trener KBK Amena. Veljko, dobro večer. Dobro večer. S nama je i naš borac, prijatelj Tomislav Čikotić. Tomislav, dobro večer. Dobro večer vama i gledalcima TV Jadrana. Ajmo ovako, Veljko, što se to događa u petak na večer u Supetru? A u petak na večer u Supetru je jedan tradicionalni turnir koji je, nažalost, prije 5-6 godina prekinut zbog pomanjkanja financija, ali ove godine smo uspjeli uz pomoć prijatelja, sponzora skupiti neki novac i radimo Supetrus Fight Night priredbu 4. Znači, jedan mali borilački spektakl međunarodnog karaktera. Dolazu nam gosti iz Mađarske i Srbije i naši borci se bore. Veliko je broj 4, znači da je ovo četvrti, a prethodna 3 su bila također? 2008, 2009, 2010 je bio zadnji. Su bile također na Supetru? Na Supetru u organizaciji KB Kameno i doktora Nađana Šerić. Ambijent na Supetru, malo igralište? Mali igralište, mali plac, mali nogomet, 500
ljudi može stati, zato požurite kad krenu karte da što prije, veliki interes. Ajmo ono, zbog koga i čega smo tu, to je naš Tomislav Čikotić, borac KB Kameno. Tomislave, što očekuješ ti od ovog spektakla i što znaš o svom protivniku Mađaru? Ha, očekujem spektakl da će biti jedan pravi borilački spektakl. Mislim, ja ću se potruditi da to učinim. A u svom protivniku njega dobro poznajem, to je mađarski predstavnik, njihov reprezentativac. S njim sam se susreo već u turniru profesionalno na FFC-u kojeg sam pobjedio. On je naknadno tražio revanš i sad smo tu da puno odmjerimo snage. Da, dobit će prigodu za revanš. Da, dobit će. Sportski je dati čovjeku revanš. Naravno, da. Veljko, što sve slijedi nam ovo ljeto, vjerujem da će biti, nema puno odmora, svi sportaši su uvijek u pomoru. A nema, evo recimo nakon ovog turnira ćemo desetak dana napraviti jednu malu pauzu, onda ćemo početi sa pripremama za neke moguće profesionalne mečeve koji su u dogovorima i za najbitnije nama trenutno evropsko prvenstvo koje je krajem 10. mjeseca u Sloveniji. Trebalo je biti u Antaliji, ali zbog situacije u Turskoj, ovakva organizacija je promijenila mjesto događanja evropskog prvenstva. Da, Tomislave, bez obzira na ishod ove borbe, što dalje imamo ovo ljeto, što si ti planirao, kako ćeš ga provesti? Upravo to što je trener najavio, iza toga je kratak odmor, i onda nastavljamo temeljiti pripremama za evropsko prvenstvo, gdje se ja nadam jednom dobrom uspjehu. Da, i Veljko, veliki je uspjeh prije 2-3 dana polučio vaš borac Antonio Plazibat, nedavno bio s nama ovdje u našoj studiju, u našoj emisiji u Londonu 2. srpnja. O čemu se radi? A na priredbi Respect World serije, to je jedna međunarodna promocija u borbi protiv jednog od organizatora te priredbe, Bogdana Stojke, aktualnog VK svjetskog prvaka. Antonio ga je pobjedio prekidom u drugoj rundi i to je za nas ogroman uspjeh, za njega ogroman uspjeh. Što kaže Antonio, kakav je ambijent u Londonu, što, kako to lijepo zvuči kad je hrvatska himna, kad je zastava? To je nije bilo himna, ali je bilo je vrhunska priredba sa vrhunskim borcima iz cijelog svijeta, gdje se on kao jedini Hrvat našao na fight kartu i to je nama bilja značilo i normalno pobjeda još. Da, veliki poen u njemu, u našem klubu, u našoj domovini, svima nama. To je predzadnja borba pred glavnom borbu večeri, to je od 12 borbi. Da. Tomislave, krajem listopada, ako se ne varam, krajem 10. mjeseca je evropsko prvenstvo. Gdje, zašto, kako, zlato, što da očekujemo? A možete odmah očekivati medalja, ja se potrebno nadam i najsanijom. Želio bi ponoviti uspjeh koji sam već i napravio kad sam osvojio svjetsko prvenstvo, tako da konkurencija je teška i jaka, ali ja sam tu da to pokušam pobijediti. Veljko, što to imaju vaši borci u Amenu, a drugi nemaju? Često dolazite na priredbe, osvajate one najsjajnije odličija. O čemu se radi? Vjerujem da se radi o vrhunskim sportašima, ali također i struka je tu, također ima svoju. Struka je bitna, ali da oni nemaju volja njihova ogromna za treningom i želja za pobjedom, to je ono što nas sve skupa motivira. Mi imamo znanja, ali ako ljudi ne bi tili trenirati, onda to ništa ne pomaže. Tome se ostaje nam za kraj, samo da još pozovemo sve Supetrane i ljude napraviti jedan lijepi izlet do Supetra. Ako se ne varam, organiziran je i brod. Ko se sve može ukrstati njega, kad, gdje? Brod je već. Limitiran? Limitiran je brod već, ali trajekt idu, ljetni je sezona pa su trajekti. Borbe počinju u 21 sat i 30 minuta. Da, borbe počinju u 21, to je svim ljubiteljima borilačkih sportova, žena dođu i sigurno će se dobro provesti. Ja. Da, vi garantirate spektakl? Ja garantiram, ja se uvijek tu se pobrinem za to. Veljko, koliko borbi očekujemo? A imamo 9 borbi. Biće interesantno, baš smo spojili, napravili smo fight card interesantno. Znači jedan lijepi izlet, ujutro na trajekt, kupanje učak večera i povratak nazad i to je zbilja spektakl. 50 kuna ulaznica, to je ništa, s obzirom što će imat vidjeti. Dobro gospodo, hvala lijepo na gostovanju. Televizija 1 će popratiti ovo događanje u jednom od idućih naših emisija. Također vjerujem da ćemo biti ovdje na istom mjestu, vjerujem sa lijepom pričom i hvala vam na dolasku i puno sreće u petak u organizaciji ovog spektakla. Hvala. Hvala i vama. I evo nas na samom kraju još jednog sportskog izdanja emisije Dribbling. Gledajte nas reprizno u petak od 17 sati, idući sastanak jasno u idući ponedjeljak u isto vrijeme, na istom mjestu. Svo to vrijeme ostanite s program vaše i naše televizije Jadran.